život. Godine u dogovoru sa Hrvatskim teniskim savezom kao partnerom turnira zaključili smo da bi Zagreb Ladies Open bila odlična adicija serije turnira koja se održava proljeće u suradnji Hrvatskog teniskog saveza koji bilježi 10 turnira u 9 gradova. Tako da smo jednostavno odlučili da je to jedan odličan termin i iz našeg gledišta to je jedan ono, termin uoči Roland Garrosa najvećeg Grand Slema su zvone na zemljenoj podlozi. Naš se turnir igra na zemljenoj podlozi, tako da smatram da je to jedna odlična priprema za sve igračice koje će igrati u Zagrebu. Pa ovako, mi smo dobili jednu informaciju od Međunarodne teniske federacije da je ovaj naš turnir ove godine Zagreb Ladies Open jedan od najjačih u povijesti ITF turnira, $60,000 nagradnog fonda i mi smo jako ponosni na to i mogu vam reći da od imena koja bi mogla biti zvučnija pardon, imamo čak bivših 3 ili 4 igračice iz top 100 kategorije. Jedna od možda zvučnijih ovako je Ursula Radvanska. Imamo jednu jako veliku zapravo nadu iz našeg susjedstva iz Srbije, Olgu Danilović, ali znam da je svima nama najbitnije pričati o našim igračicama i to mogu reći da će biti Ana Konjuk, koja je prošlogodišnja pobjednica. Imamo našu mladu nadu Petru Marčinko, očekujemo nastupi naše bivše pobjednice Tereze Mrdeže, a za sve ostale pozivnice u suradnji sa Hrvatskim teniskim savezom pratimo situaciju sa prijavnom listom i do kraja tjedna ćemo onda znati kome još od naših mladih perspektivnih igračica ćemo dati pozivnicu. Mislim da je to dobro iskustvo i da ću sad moći vidjeti kako je to na nekom profesionalnom nivou. Moći ću vidjeti dosta nekih igračica koje sam gledala na televiziji, to imam se susret s njima, pa da znam kako je to na višem nivou. Hvala.